pobožnost pet prvih subota na čas bezgrješnog srca Marina. Blažena djevica Marija se ukazala u Fatimi u Portugalu 1917. godine sestri Luciji. Marija je pokazala svoje srce ovijeno trnjem i uputila riječi. Ima i sažaljenja prema srcu svoje presvete majke izbodeno trnjem, što ga svaki trenutek u njega zabadaju nezahvalni ljudi, a nema nikoga tko bi ga pokorom izvlačio. Barem time pokušaj utješiti i poručiti da svima onima koji se u pet prvih subota u mjesecu zaredom ispovjede, pričeste, izmole krunicu i 15 minuta ostanu sa mnom u razmatranju o tajstvima krunice, a s nakanom da mi pruže zadovoljštinu, obećajem svoju prisutnost u času smrti i sve milosti koje su im potrebne da spase dušu. Pet subota, a ne sedam ili devet, jer postoji pet oblika uvreda i psovki koji se nanose bezgrešnom srcu Marijinu. Psovke protiv bezgrešnog začeća, psovke protiv njezinog djevičanstva, psovke protiv božanskog majčinstva, zajedno s odbijanjem da je se prizna za majku svih ljudi. Javni pokušaj usađivanja u srca djece ravnodušnost, prijezir i konačno mržnju prema ovoj bezgrešnoj majci i direktno vrijeđanje srca Marijina na njenim svetim slikama. Ova pobožnost sastoji se u tome da se onog dana vjernici prvo ispovjede i pričeste. Drugo, izmole jedno tajstvo svete krunice. Treće, razmatraju četvrt sata o tajstvima svete krunice. Četvrto, da imaju nakanu dati zadovoljštinu bezgrešnom srcu. Tko obavlja ovu pobožnost može dobiti potpuni oprost. Zanimljivo je da je Sveti Otac Papa Pio X dana 13. lipnja 1912. potpisao odredbu u kojem je poticao vjernike da u duhu zadovoljštine za psovke protiv Marijina uzvišenog imena i njezina dostojanstva pristupe svetoj ispovjedi i svetoj pričesti svake prve subote u mjesecu. Onima koji budu osim toga vršili djela kojima će posebno častiti Mariju i koji budu molili na nakane Svetog Oca, Papa je podijelio potpuni oprost koji se može namijeniti i dušama u čistilištu. Svrha je te pobožnosti voditi dušu bliže Isusu po bezgrešnom srcu Marijinu. Što smo bliže Mariji, to smo bliže Isusu, njezinu sinu. Po tim posebnim pobožnostima dopuštamo Mariji da oblikuje naša srca i pripravlja nas za cjeloživotan odnos s Isusom. Marija nas želi dovesti u nebo i siguran put u vječni život jest često primanje pričesti i odlazak na sakrament ispovjedi. Ona je zvijezda mora koja pokazuje put i osvjetljava ga tako da joj možemo doći bliže. I da ponovimo, što trebamo činiti na prve subote? Ići na misu i primiti pričest kao nadoknadu za uvrede i nezahvalnosti koje se nanose bezgrešnomu srcu Marijinu.
Ispovjed je preduvjet za tu pobožnost, a traži se i molitva 5 desetica krunice i 15 minuta razmatranja o tajstvima krunice jednom ili više. Pružimo utjehu i dajmo čast Majci Božoj po pobožnosti prvih 5 subota i tako dajmo naknadu za uvrede nanesene njezinu bezgrešnomu srcu.